U tijeku 2022. godine premijer i ministri su često naglašavali važnost hrvatskog turizma, zahvaljivali kroz djelatnicama u turizmu i tvrtkama u turizmu. Međutim, krajem godine došla je jedna čestitka u vidu najave poreza koji će zahvatiti kao jedini u Europi i turistički sektor, a to je porez na ekstra profit. Kao što znate, ovog trenutka Hrvatska i onako zaostaje za konkurencijom, tako da naše investicije u turizmu su i do 5 puta manje nego konkurencija na Mediteranu, kao što je Španjolska ili Grčka, a najave turističkih tvrtki nakon ovog poreza su jednostavne, otkazat će se investicije. Ono što je započeto će se završiti i kad govorimo o kvaliteti u turizmu, onda ovakovi porezi, ne samo da su destimulativni za turizam, nego i za ukupnost hrvatskog gospodarstva. Stoga ću ja, naravno, u okviru kluba Fokus, ukoliko dođe to na Sabor, glasati protiv ovog zakona.